Poštovani sportašice i sportaši, ja vam od srca čestitam na ovih 7 osvojenih medalja za karate i parakarate. Mislim da je svakako odlična stvar i odličan rezultat. Hrvatska vlada je od početka ovog mandata podupirala hrvatski sport, četvrostručili smo sredstva za hrvatski sport i onda kad vidimo ovako sjajne rezultate, srce nam je stvarno puno. Čestitke od srca svima još jedan put na svemu što ste napravili, a ja vjerujem da je veliki uspjeh upravo zato što je Europsko prvenstvo održano u Zadru, našoj Hrvatskoj, i svakako je bilo još dodatni motiv kad znate da ste se izborili kod kuće i što će biti dodatni poticaj za naše buduće sportašice i sportaši. Kao vlada za velike sportske manifestacije do sada smo izdvojili 43 miliona eura i nastavljamo u tom smjeru i dalje, tako smo i poduprli Europsko prvenstvo u karateu. Još jednom, da ne izdvajam, i Ivana, Ivane, Anđela, Josipe, znači Daniela, svima vama od srca želim puno, puno uspjeha i dalje, pogotovo i vašem predsjedniku saveza. Čestitam. Andreju Plenkoviću i ministrici Nikolini Brnjac na ovom gostoprimstvu i također na cijeloj podršci koju su vam pružali tijekom ovog prvenstva, jer smatram da smo stvarno radili vrhunski posao, s obzirom da smo osvojili 7 medalja u lijepoj noći. Hvala. Hvala i srce. Sada ćemo zamoliti predsjednika Hrvatskog karate saveza, ujedno i glavnog tajnika Europske karate federacije, gospodina Davora Cipeka. Poštovani predsjedniče Vlade Republike Hrvatske, gospodine Plenković, uvažena ministrice turizma i sporta, gospođo Brnjac, poštovani predstavnici medija, u ime Hrvatskog karate saveza, u ime cjelokupne hrvatske karate obitelji, u svoje osobno ime, prije svega dopustite mi da vas pozdravim i da vam se najiskrenije zahvalim da smo ovako zaista rekordnom roku, odmah po završetku prvenstva, ovdje danas sa vama i da ste nam dodatno dali na značaju u hrvatskom karate sportu, u hrvatskoj karate obitelji, ali i organizacijskom odboru ovog sada već povijesnog 59. seniorskog prvenstva Europe u karatu i parakarate. Svjestan sam vašeg vremena i zauzetosti, ali evo dopustite mi da budem možda malo duži od naše prvakinje Europe MS Kardeli. Iskoristio bi tu priliku zapravo da napravim jedan presjek onoga što se desilo, da smo kao savez uz vašu neizmjernu podršku Vlade Republike Hrvatske, ministrice koja je od početka, mislim da smo imali prvi sastanak 2022. godine kod vas u kabinetu, prepoznala ono što planiramo organizirati u gradu Zadru i naravno gradonačelniku grada Zadra koji je on na početku još 2019. prepoznao, 2021. prepoznao ovo da smo uopće istakli kandidaturu. Okupili smo 51 državu, odradili smo Kongres Europske karate federacije na jedan majestralan način, ugostili ih svojim gostoprimstvom, ugostili smo ih kako dolikuje u Hrvatskoj, u gradu Zadru, i taj prvi dio politike, međunarodne politike Hrvatskog karate saveza je zaista bio odrađen majestralno. Nakon toga smo se preselili u prekrasno uređenu dvoranu na Višnjiku, započevši eliminacije od srijede, 1200 sudionika ukupno iz 51 države. Himna se zahvaljujući ovim divnim sportašicama i sportašima slušala 4 puta u dvorani i 5. puta prilikom svečanog otvaranja. Mislim da svi oni koji su nam došli u Zadar u Hrvatsku su naučili lijepu našu i zaista danas kao predsjednik Hrvatskog karate saveza ovdje stojim ponosno zahvaljujući ovim divnim ljudima zajedno sa stručnim stožerom koji su paralelno sa organizacijskim odborom, svaki je znao svoj posao, pripremili nastup, a organizacijski odbor sve ono što se odradilo. Drage karatistice, karatisti, parakaratistice, parakaratisti, poštovani gospodine Cipek, poštovani treneri, predstavnici Hrvatskog karate saveza, poštovana ministrice Brnjac, prije svega iskrene čestitke. Čestitke na sjajnim uspjesima, 7 medalja, je fantastičan uspjeh, koliko vidim među prve 300 zemlje po broju medalja. To već govori o tome kolika je kvaliteta naših karatistica i karatista i koliko ste sa svim ovim drugim pratećim aktivnostima, to je da ste vi osobno i glavni tajnik Europskog karate saveza, da ste imali kongres, da ste raspravljali o budućnosti
i da vas vaši prijatelji i partneri nagovaraju da preuzmete domaćinstvo i svjetskog prvenstva u karateu. To govori koliko ste snažni, pozicionirani, što je najvažnije, respektirani. Zahvaljujem i gradonačelniku Zadra i županu Zadarskom da su vam pomogli u organizaciji, svima koji su bili uključeni u ovo prvenstvo. Ministrica je bila na otvaranju, to je bilo u petak, i pratili smo ove sjajne rezultate koji pokazuju da su i borilački sportovi itekako uspješni u Hrvatskoj, da imate tradiciju. Bilo mi je lako za zapamtiti od 70. kad sam se ja rodio, to mi sada jednostavno znam da je to 54 godine karate saveza i da je to sada jedan respektabilan put koji ste imali u godinama prije, a i sve ono što želite napraviti u budućnosti. Ministrica je kazala da smo mi vlada koja je itekako prepoznala važnost sporta, ne samo u ustrojstvenom smislu, nego u smislu ulaganja, u smislu zakonskog okvira, strategije, naknada za sportaše, za trenere, svega onoga što smatramo da je ključno, a osobito funkcioniranje ne samo nacionalnih vrsta, nego i klubova. I s te strane mislim da je ova podrška koju smo dogovorili, a bili ste ovdje prije nekoliko, sad je koliko na 2-3 mjeseca, čini mi se otprilike, kod nas dobro funkcioniralo, da smo dobro odabrali, da smo vas snažno podržali, činit ćemo to i u budućnosti. Mi smo povećali izdvajanja za sport u mom mandatu sa 26 milijuna eura na 111 milijuna eura godišnje. Dakle, potpore hrvatskom sportu nije bilo nikada prije. Siguran sam da će to u budućnosti biti još više, ne samo zato što cijenimo sport i sportaše, nego zato što to hrvatske sportašice i sportaši, u ovom slučaju vi kao karatistice i karatisti, itekako zaslužujete. I vlada će biti uz vas, veselit ćemo se vas i vašim uspjesima. Vještine koje mladi ljudi i vrijednosti koje usvajaju u rano vrijeme baveći se sportom, kasnije su primjenjive u svim aspektima života, od obiteljskih, prijateljskih pa do profesionalnih angažmana, i to je ono što ostaje. I zato iskrene čestitke, hvala svima na dovođenju ovoga Europskog prvenstva u Zadar, čestitam na ambicijama za budućnost i možete biti sigurni da je hrvatska vlada uz vas. Čestitke još jednom svima na uspjehu. Što ćemo? Ajde, ajde, proći, proći, proći. Thank you.